Pjesnik iz Nevesinja Jovan Bratić je jedan od pjesnika mlađe generacije, nekako po sentimentu i skoro po godinama blizak Sergeju. Sergejevi stihovi čini mi se žive uprkos tome što je dosta vremena prošlo od njegovog upokojenja i koliko se uopšte poezija i Sergejeva, a i tvoja čita u ovom vremenu. Pa, poezija definitivno jeste u krizi nekoj, možemo reći, u odnosu na neka prošla vremena. Ali ona je ipak besmrtna i beskonačna u prostoru u kome živimo. I uvijek će biti pjesnika koji će pisati poeziju. Pojavit će se naravno i čitaoci kojima će biti drago slušati ili čitati njihove stihove. Tako da mi donekle nastavljamo tu neku misiju pjesničku da održavamo Hercegovinu kroz poeziju. I Sergej i ja i još mnoštvo pjesnika koji su na tome fonu što se tiče poezije u Hercegovini. A nama uvijek dragi gost, kako ga neki kritičari nazivaju pjesnikom vjetra, jeste pjesnik i strip crtač Jovan Bratić, koji nam dolazi iz Nevesinja. Njegova zbirka poezije Vjetrovi su probudili sjenke prošle godine simbolično predstavljena ljubinskoj publici u sklopu 9. Sergejevih susreta. A prije nje objavio je i zbirke pjesama Olujna leta, Krik šapata i Od pobune do pokora. Autor je strip albuma Barut i sablja, u kojem se nalazi 6 strip epizoda sa istorijskom tematikom, koje vjerodostojno oslikavaju velike i važne događaje vezane za naš narod. Nošen emocijama napisao je pjesmu Poetske oči, u kojoj Sergeja naziva čuvarom kamenih medljika, Hercegove zemlje, svjetlosti i neba. Pa poslušajte Jovana Bratića. Poetske oči. Tamo gdje se jutra kupaju u rosi, a kamene sjenke nad poljima bdiju, planine i vjetar što sjećanja nosi, pjesnikovu dušu u njedrima kriju. Kao bljesak moćni visinama titra, kroz oblak se gusti probija u tami, snaga tihe pjesme i misao hitra, razbacane snove što skuplja i mami. Tamo gdje i naši zaspali su preci, gdje kamenje priča kad nebesa ćute, pjevali su skupa mačevi i meci, kad poetske oči vječni život slute. Pjesniče čuvaru kamenih medljika, Hercegove zemlje svjetlosti i neba, pjesme kao straže suptilnih vojnika, ostavi da žive kraj vode i hljeba. Hvala.